Pula Herkulanea je krajem lipnja u komunalnoj palači održala sastanak sa poslovnim subjektima ugostiteljskog karaktera poslovanja. Na sastanak je pozvana oko 100 ugostitelja, a tema je bila režim odvoza u ljetnim mjesecima u užem gradskom središtu i šire, javljaju nam iz pulskog komunalnog poduzeća. Kao i kod kategorije građana, ugostitelji u užem gradskom središtu Pule moraju početi koristiti vlastite posude koje su zadužili. Za ugostitelje u užem gradskom središtu namijenjen je zasebni režim odvoza. Na sastanku je dogovoren raspored odvoza i on glasi: komunalni i selektivni otpad u jutarnjim satima od 8 do 9 sati, te noćni odvoz istih frakcija otpada od 24 sata navečer do 1:30 ujutro. Ugostitelji su dužni svoje posude za komunalni otpad izvaditi ispred objekta prema navedenom rasporedu, kao i vrećice za selektivno prikupljanje otpada. Pula Herkulanea podijeliti će vrećice za selektivni otpad, odnosno plastiku, papir, karton i staklo. Ugostitelji radi praktičnosti i sami mogu složiti kartonsku ambalažu po uzoru na poslovne subjekte koji prodaju određenu robu, a koji posjeduju velike količine takve kartonske ambalaže. Također, na sastanku je prezentirana simulacija računa prema zaduženoj veličini posude. Pri tome, svaki ugostitelj mora procijeniti potrebnu veličinu svoje posude uz napomenu da se korisne sirovine kao što su plastika, papir, karton i staklo ne naplaćuju. Također, ugostitelji su dužni izdvajati i organsku komponentu otpada te je predati oporabiteljima. Budu li se pridržavali uputa svoje količine komunalnog otpada, mogu svesti na minimalne količine. Ako se prema strukturi otpada zna da gotovo 40% čini organska komponenta otpada, te da gotovo 35% čini korisne sirovine, papir, karton, plastika i staklo, onda postoji veliki prostor uštede za ugostitelje. Pula Herkulanea i dalje ostaje na raspolaganju za povećanje potrebnog broja frekvencija na dnevnoj bazi sa 2 na više ukoliko se za to ukaže potreba. Pri tome želi istaknuti da su podzemne posude isključivo namijenjene građanima koji obitavaju u užem gradskom središtu.